Evo, gospodine Anušić, nakon onih vaših izjava gdje ste spominjali Mađarsku, ispao je pravi diplomatski incident. Mađari su dosta oštro reagirali. Stojite li dalje iza svojih izjava? Prvo želim reći da sam se ja referirao na izjave mađarskih političara, dužnosnika. Ja sam ih samo ponovio ono što su oni rekli, što su demonstrirali tada, kada je i hrvatska politička diplomacija tražila razgovor sa mađarskim dužnosnicima da objasne zbog čega se karte velike Mađarske koje obuhvaćaju Baranju, Međimurje i Primorje, govorim naravno o Rijeci i onom dijelu dole Primorja, stavljaju i komuniciraju u javnosti od strane tih istih mađarskih političara kao sastavni dio velike Mađarske. I ja sam se samo referirao na to. Ako ja ne smijem ponoviti ono što su oni rekli i ja sad ispadam nekakav problem, onda očigledno da mi imamo potpuno drugačiji sustav vrijednosti ili ja jednostavno možda to ne sagledavam na dobar način. Ali ako sam se ja referirao na ono što su oni izrekli i podsjetio hrvatsku javnost na ono što oni ne jedanput nego stotinu puta do sad izrekli, pokazali i dan danas na takav način komuniciraju, onda se mi moramo zapitati ili mi uopće vodimo brigu u ovoj državi, kada se propituje mene da ja izazivam diplomatski incident. Ja nisam izazvao diplomatski incident, ja sam samo podsjetio na diplomatski incident koji je izazvala mađarska strana. Ja ne stojim toj tvrdnji, ja se protivim toj tvrdnji. Toj tvrdnji da je ovaj dio Hrvatske i još neki dijelovi Hrvatske pripadaju političkom strategiji i cilju velike mađarske budućnosti, se protivim, naravno da se protivim to. Boris Ruge će doći u srijedu na odbor. To je čovjek koji je po dužnosti drugi čovjek NATO-a, čovjek koji će, evo, kada nije dozvoljeno načelniku glavnog stožera da kaže šta i na koji način NSATU se odvija i šta je to, mi smo zbog javnosti i zbog potrebe svega onoga što govorimo pozvali i drugog čovjeka NATO-a koji se rado odazvao i doći će i objasnit će kako saborskom odboru, tako kako saborskim zastupnicima koji trebaju glasati za to odluku, a tako naravno i cijeloj hrvatskoj javnosti. Šta je NSATU misija i zbog čega je NSATU misija u ovom trenutku bitna prvenstveno za nas kao Hrvatsku i za cijeli NATO savez i šta ona na kraju kraja predstavlja. Tako da ćete čuti sve ono što smo mi do sada tumačili, ali tumačit će gospodin koji dolazi iz NATO, tako da se ne može reći ne, on je iz HDZ-a pa priča zato što je HDZ-o pa priča da bi to bilo dobro. E sad ćete evo čuti i nekoga koji je potpuno neovisno. A kome će se on zapravo to sad obratiti? Naime, oporba je najavila da će bojkotirati sjednicu sabora. Je, u pravu ste, da, oporba je rekla da će bojkotirati saborsku sjednicu odbora, ne razumijem zašto. To me podsjeća na potez koji je napravio Milanović dva puta sa načelnikom glavnog stožera kada mu je zabranio da on izvijesti saborski odbor, a sada kada ne može izdati naredbu Borisu Rugeu da ne dođe, onda izdaje tu istu naredbu saborskim zastupnicima SDP-a i onim oporbenjacima, njima govoreći nemojte tamo sudjelovati na tom odboru i nemojte raditi posao koji su vas ljudi izabrali i za koji ste plaćeni. Sjedite na tom odboru, propitajte tada toga gospodina koji će doći, pitajte ga šta je NSATU, izrešite neka pitanjima. Eto, pa neka budu tamo, pa neka to govore. Ne, oni će ovaj puta napustiti sjednicu. A evo, to jest neće doći sjednicu. Kako je onda uopće, je li neozbiljno onda uopće pozivati tako visokog dužnosnika ako će zapravo biti to u praznoj saborskoj? Da, ne, znači on će biti na odboru, ne u saboru, tako da će biti na odboru dovoljno ljudi, bez brige budite, ali neozbiljno od strane oporbe i neozbiljno od strane svih onih koji će bojkotirati dolazak drugog čovjeka NATO-a u Hrvatski sabor, to jest na odbor za obranu. Sama poruka koju šaljemo odlukom da ćemo odbiti ili da ćemo eventualno odbiti, vidit ćemo kako će biti na glasanju, potvrditi našu misiju u Wiesbaden i sama poruka koju sad radi dio oporbe pokazujući jasno i otvoreno netrpeljivost prema saveznicima, prema NATO u ovom trenutku i dužnosniku NATO je poruka koju mi šaljemo prvenstveno NATO, a šaljemo je mi političari, to jest oni kao političari i u tom smjeru, u tom smislu govorim svo ovo vrijeme, kud Hrvatska ide, u kom smjeru oporba želi da Hrvatska ide i koliku štetu ovakvim potezima prave našem savezništvu sa NATO i EU i svim dalje euroatlantskim integracijama koje Hrvatska u ovom trenutku je. Još jedan put, razgovarati, uvjeravati, obrazložiti sa svim mogućim akterima i sa svim mogućim rangovima ljudi koji su ovo involvirani. I onda, kada to sve kažemo, i onda kad dođe trenutak glasanja, tada će se pokazati na glasovanju u Hrvatskom saboru
tko na kakav način sagledava ovu situaciju politički i presnosit će naravno posljedice tog svog glasanja. Ne mislim posljedice osobne, ali političke posljedice svakako će snositi, jer ova odluka je vrlo slična nekim odlukama u koje je Hrvatska povijest imala kada su bile bitne, prelomne odluke, kada je dio oporbe napuštao sabornicu ili glasao protiv. Jedna od ovih situacija je upravo što će se dogoditi vrlo brzo na glasanju za misiju ENSA. Ministre, nema suglasja s predsjednikom i oko uvođenja vojnog roka, početak nove godine vrlo blizu. Ja sam rekao, oružane snage su spremne već nekoliko mjeseci i moraju provesti obvezni vojni rok, to je temeljno vojno osposobljavanje. I mi ćemo biti spremni, kao što sam rekao. U ovom trenutku se usaglašavaju se međuresorna povjerenstva vezano oko civilnog služenja vojnog roka, priziva na savjest itd. I naravno zakonskih okvira. Mi ćemo do prvog proga biti spremni sa zakonskim okvirima, sa odlukama i bit ćemo spremni. Odluka politička, kada će se krenuti s tim, vjerojatno će biti iduću godinu. Sačekat ćemo, naravno, i mišljenje naravno i predsjednika koji će biti nakon prvoga od iduće godine predsjednik. Ne mora znači da će biti Milanović predsjednik. Ja se iskreno nadam da neće biti, pa ćemo moći sjesti normalno trezveno razgovarati o svim problemima i zajedničkim snagama i naporima rješavati probleme koji su ispred nas. Ali kad govorimo konkretno o temeljnom vojnom osposobljavanju, od iduće godine on će započeti se provoditi pravno i na svaki drugi način. Ali evo, da li će se predsjednik države protiv toga pobuniti, to u ovom trenutku, koliko sam ja čuo i koje poruke su poslane meni, da, nije zadovoljan, neće, protiv toga je ok, on će raditi neku svoju ideju, pa ćemo sačekamo, vidjet ćemo kad se bude pojavio pred medijom, pa neka kaže, on ne mogu ja u meni njega govoriti. Spomenuli ste da imate iskustva sa mađarskom politikom, načinom na koji oni to promišljaju i rade. Na što ste to konkretno zapravo mislili i što vas tu najviše smeta? Ponovit ću ponovno. Referirao sam se na izjave mađarskih dužnosnika, od najvišeg pa skoro do najnižeg, njihovim Facebook objavama, njihovim izjavama medijima, njihovim kartama i njihovim tumačenjima prošlosti i tumačenjima budućnosti. Ja kao župan sam surađivao, a to možete pitati i ovdje, sa svim nacionalnim manjinama, počevši od srpske nacionalne manjine pa do mađarske nacionalne. Sve ono što zakonom i pravom i pravilnicima i svim poslovnicima oni su kao takvi imaju pravo, ja kao župa sam to poštio. Sve investicije koje su dolazile strane Mađarske nikad nisu niti stopirane, uvijek su imali sugovornika u meni, imat će u budući sugovornika. Ali ja ponovno ponavljam, nemojte prebacivati stalno teze naopako ili pile naopako okretati. Ja sam se referirao na ono što su oni rekli, izvolite pitati njih, vratite, uguglajte i pitajte onda mađarske dužnosnike šta su mislili pod tim kada su to govorili, a onda dođite kod mene pa mene pitajte šta sam ja pod tim mislio, zašto sam ja to rekao i šta sam ja mislio i da li ja sad u ovom trenutku sam ne znam ja kakav ekstremni političar koji jednostavno je rekao ono što svi vide. Ja zabijat glavu u pjesak neću. Ja posao svoj radim odgovorno za što sam izabran i tako ću ga dalje nastaviti raditi. Kod mene neće biti glava u pjesku, ja komuniciram ozbiljno, otvoreno i jasno, direktno sve probleme koje imamo, a ovo nisu problemi tipa komunalnih rješavanja problema, nego su ovo politički i strateški bitne stvari za budućnost Hrvatske.